Danas smo imali sjednicu Vlade Županije Zapadno-Hercegovačke. Jedna od točaka na sjednici Vlade je bio i Zakon o zaštiti obitelji s djecom. To je, da tako kažem, jedan novitet u cijelom našoj politici socijalnih, u cijeloj našoj socijalnoj politici. Pa evo, zbog toga pretpostavljam da ste se u ovolikom broju i odazvali. Pa evo, dopustite samo nekoliko napomena prije nego li ministar iznese više detalja o samom zakonu. Dakle, ne treba posebno naglašavati koliko su ti depopulacijski trendovi izraženi, ne samo u našoj županiji, nego u cijelom okruženju. Imam podatak da, recimo, od 27 zemalja Europske unije, da jedino njih 17 nema takve negativne populacijske trendove, a za našu županiju ću iznijeti samo jedan podatak o broju rođenih, odnosno umrlih u prva četiri mjeseca ove godine. Znači, u našoj županiji je rođeno 180 djece, a umrlo je 378 ljudi. Kad čujete taj podatak, onda se svi mi moramo zapitati kamo vode ti trendovi. Mi znamo da bez ljudi nema ni politike, nema ni gospodarstva, nema života. Mi kao vlada ne možemo i ne smijemo ostati njeni promatrači takvih trendova. Znamo da neizbježno takvi depopulacijski procesi dovode do sveopće krize i gospodarstva, i socijalne politike, i zdravstva, naprosto krize koja se ne smije skrštenih ruku promatrati. Evo, s toga smo odlučili da onim roditeljima koji žele imati više djece, dodatno kao vlada iz proračuna izdvojimo određena sredstva i pomoć, kako djeca ne bi bila teret, nego kako bi bila sreća u tim obiteljima. Naglašavam da je svačiji izbor hoće li imati koliko ima djece. Međutim, oni koji žele imati više djece, to ne bi smio biti razlog da odlaze vani da bi prehranili svoju djecu, što se često kao razlog spominje. Ja ću samo reći da smo ovim zakonom predvidjeli pomoć za takve obitelji, da s takvim zakonom idemo na Skupštinu Županije Zapadno-Hercegovačke i očekujem da će u sljedeći petak, kada je Skupština zakazana, zakon dobiti potrebnu skupštinsku većinu i stupit će na snagu dan nakon usvajanja, a to znači da će onda vlada, sukladno ovome zakonu, donijeti već pripremljenu odluku o iznosu tih davanja. Vi ste vjerojatno već čuli da će se taj iznos za obitelj sa više djece vezati za treće, četvrto i svako drugo dijete, a on će iznositi 500 maraka mjesečno do 7. godine života djeteta. Dakle, dok pođe u školu, a onda polaskom u školu djeca imaju prava koja smo već osigurali zajedno sa lokalnim samoupravama, odnosno upravama, to je pravo na besplatan prijevoz, besplatne udžbenike itd. Više detalja o samom zakonu, a onda i odgovore na vaše eventualna pitanja će dati naš ministar, gospodin Krejić. Meni je čast i zadovoljstvo predstaviti ovaj novi zakon na području naše prekrasne županije Zapadno-Hercegovačke i drago mi je zbog ovog interesa javnosti koji ste vi predstavnici medija ovdje. Isto tako mi je i drago zbog ovih informacija koje su služile u javnosti da je ovaj zakon naišao na dobru pozitivnu reakciju i da razgovaramo o jednom mjeri potpori za obitelji sa troje i više djece.
Što se tiče zakona, novi je zakon, a najvažnija stavka u tom zakonu je znači ovaj dio novčane potpore za obitelji s troje više djece. Ona će se ostvarivati kao što je to predsjednik naveo u ovom uvodnom dijelu, znači za obitelji koje imaju prebivalište na području naše županije više od 3 godine i znači treće dijete i svako sljedeće dijete imat će mjesečnom iznosu od 500 maraka, znači sljedećih 7 godina. Kad ovaj zakon prođe skupštinsku proceduru, ja se nadam da će naša skupština prepoznati važnost i potvrditi ovo što je danas Vlada ovdje jednoglasno usvojila, te da ćemo od 1.9. primjenjivati ovaj zakon tako što će se preko Centra za socijalni rad podnositi zahtjevi, te će se oni obrađivati i dostavljati u Ministarstvo zdravstva, rada i socijalne skrbi, te ćemo rješenje onda upućivati prema Ministarstvu financija koje će onda uplaćivati te iznose znači na račune onih osoba koje su predale taj zahtjev. Što se tiče sljedećih koraka, Ministarstvo zdravstva će donijeti odluku o visini, mislim da vi znate, rekli smo to više navrata, da je to 500 maraka, te će donijeti naputak Centrima za socijalni rad u kojem će se detaljno označiti koji su kriteriji, koje sva papirologija, koje uvjete trebaju znači, roditelji i obitelji na području naše županije dostaviti da bi ostvarili to pravo. Mislim da je ovaj zakon koji je ovdje pred nama danas i da je ova možemo je nazvati mjera, da je mjerljiva, da će biti mjerljiva u narednom periodu, te se nadam da ćemo u sljedećem razdoblju znači imati slatke brige oko osiguranja i povećanja sredstava, te da će se natalitet i fertilitet na području naše županije znači, povećati i da ovi trendovi koji su zahvatili i našu županiju i sve susjedne, ali i zemlje iz regije, da ćemo mi biti ti koji su već napravili iskorak, ali da će naše obitelji koje su tu našeg društva, majke koje su nositelji naših ognjišta, da će one prepoznat naš rad, kao što smo mi prepoznali njihovu važnost i ako to u narednom periodu ostvari i poluči veći broj živorođene djece na području naše županije, mislim da ćemo svi skupa zajedno biti ponosni i mislim da u ovom trenutku ne trebamo problematizirati ni politizirati ovakvu mjeru, jer nam je svima u zajedničkom interesu da nas više ima na području ove županije, ali ne samo ove i na svim susjednim županijama i u principu da imamo više tema drugih na kojima se možemo naglašavati i nadmudrivati, ali da nam ovo zajednička mora biti tema za dobrobit sve naše djece, svih naših obitelji i naših ognjišta u predjekovanju županije. Rekli ste da će prvi rujna stupiti na snagu ako ga da će se početi primjenjivati ako ga skupština usvoji. Možete li reći, jesu li to jedini uvjeti, dakle broj djece, s obzirom da u drugim županijama ima bezbroj nekih uvjeta koje morate ispuniti. Druga stvar, hoće li se početi primjenjivati samo na novorođenu djecu ili ćemo, ne znam, i kako bih to nazvala, retroaktivno isplaćivati i za ostalu djecu koja nisu dakle rođena u ovoj godini. I koliko novaca premijeru za ovo treba na godišnjoj razini imate li procjenu? Evo, ja mogu pokušati vam objasniti o čemu se radi. Znači, zakon će stupiti na snagu danom objave u Narodnim novinama, a primjenjivat će se od 1.9. ove godine. Rekli smo već da će to biti iznos od 500 maraka. Vlada, znači ministarstvo, ne može donijeti odluku o visini prije nego što zakon se potvrdi u skupštini i objavi u Narodnim novinama. Primjena znači ide od 1.9.
500 maraka je za svako živo rođeno treće i četvrto, peto i šesto dijete do sedme godine. A sva ona djeca koja su sada u ovom trenutku treće rođena djeca, a nisu navršili 7 godina, znači imaju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, znači oni će ući od 1.9. u ovo pravo i dobivat će 500 maraka svaki mjesec dok ne navrše 7 godina. Mislim da sam bio jasan, koncizan, a ako ima kakvih pitanja, mogu još to prokomentirati. Što se druge strane tiče postojećih kriteriji, to ćemo mi donijeti odlukom, a kriterij, jedan od kriterija će biti da je obitelj, znači prijavljena na teritoriju naše županije najmanje 3 godine. To je to. Hoće li biti nekih socijalnih kriterija, visina primanja roditelja? Što se tiče socijalnih kriterija, u ovom trenutku ne razmišljam. Bojite li se zloupotreba, da će se možda neko drugi iz neke županije prijavljivati, pa možda zloupotrebljavati pravo ili tako nešto? Gledajte, mi vladi se uvijek bojimo zloupotreba, ali ja bi to ostavio na naš osobni izbor, s tim da smo mi u zakonu donijeli određene odredbe koje će definitivno sankcionirati s visokim kaznama takve pokušaje, ali mislim da je ovaj uvjet od 3 godine, znači da djeca su prijavljena na teritoriju ovih prvih dvoje djece, da je prijavljena na teritoriju naše županije i da pohađaju ili školu ili vrtić, da mislim da ljudima neće to ići u tom smjeru da bi zloupotrijebili tu mjeru. Ako budu išli, onda stvarno mi ćemo poduzeti sve one mjere koje su u našoj moći i tražit ćemo da se taj novac kroz ovaj zakon i kroz određene odredbe koje on definira vrati u sredstva proračuna da bi se dao onim ljudima kojima je kojima je vidio. Koliko sredstava planirate na godišnjoj razini za ovu mjeru i planirate li još možda neke mjere s obzirom da je ova mjera baš pozitivno djelovala? Pa gledajte, što se tiče sredstava rebalansom proračuna je planirano oko 3 milijuna i 300 tisuća za ostatak ove godine, s tim da mi očekujemo prema onim pokazateljima koje smo pratili zadnjih 10 godina, da bi to izišlo sljedeće godine na cijelu godinu oko 10 milijuna. Ja se nadam da će ministar financija i ova vlada razmišljati o svakim brigama kad će trebati zbog povećanja nataliteta, povećanja broja djece na području naše županije u sljedećim godinama i u sljedećem vjerovatno i mandatu, da će morati povećavati taj iznos i na 11 do 12 miliona na godišnjoj razini, ali radimo na trećem. Ministar Domagoj Ledić, RKTV, zanima me, hoće li neka inspekcija ili vaše nadležne osobe iz ministarstva provjeravati na licu mjesta, odnosno na mjestu prebivališta, je li sve u redu po tom pitanju i hoće li roditelji morati jednom godišnje recimo prijavljivati ovdje svaki put zahtjev za ovaj dodatak? To ćemo definitivno pravilnikom razraditi. Postoje prvi i drugi stupanj, u prvom stupnju će to raditi Centar za socijalni rad, ministarstvo je drugi stupanj, ali tu je uključenje Uprava za inspekcijske poslove u koordinaciji sa MUP-om i ministarstvom unutarnjih poslova. Dakle, evo, otprilike ste spomenuli ozbiljan iznos novca i u pitanju, živimo u vremenu inflacije, sad plašite li se da će nestati tog novca, ali na kraju krajeva otkud taj novac, hoće li negdje nešto morat biti zakinuto da bi se izdvojilo za ovaj dio? I kratko, razgovarala sam malo prije s jednom članica udruženja roditelja, kažu izvrstan zakon, genijalan zakon, ali nije isto 500 maraka majici u Širokom Brijegu i Ljubuškom zbog visine vrtića. Pa kaže, poruči ministru da će o tome govoriti. Cijene vode. Ima na vidima i BHP, se predstavlja. Dakle, ne možemo ulaziti sad u sve te detalje, nema tu nikakve diskriminacije niti cenzusa. Sva djeca, kako je ministar obrazložio, treće, četvrte, svako sljedeće.
ili novorođeno ili već rođeno do svoje 7. godine primat će iznos od 500 maraka. Mi smo radili projekcije temeljnih podataka iz proteklih godina. U našoj županiji se treće djece rodi negdje oko 150 do 155 treće djece. Četvrte je negdje oko 40 i tako dalje. I temeljem tih podataka smo napravili projekciju da godišnje po ovom zakonu moramo izdvojiti za pomoć obiteljima sa troje i više djece od 9 do 10 milijuna maraka. I zanimljivo, kome god to spomenemo, manje više prva je reakcija, je li to previše, hoćete li moći to osigurati? A ja postavljam ovako pitanje, ako je naš proračun 100 milijuna maraka, zašto samo za ovih 10 milijuna maraka postavljam pitanje, hoćemo li moći osigurati? Prije ćemo postaviti za ovih 90 milijuna koji se daju za druge svrhe, proračunske, prije će one doći u pitanje nego li ovih 10 milijuna predviđenih za pomoć obiteljima sa više djece. Znači, to neće doći u pitanje, zato to i reguliramo zakonom, a ne nekom odlukom koja bi mogla doći u pitanje političkom voljom neke strukture danas sutra vlasti. To je to. Hvala vam. Hvala. Svima, zapravo, za novinove, hvala.